Mnogi stanovnici Bosne i Hercegovine ovoga ljeta prinuđeni su morske plaže zamijeniti gradskim bazenima i obližnjim kupalištima na rijekama i jezerima. To im sigurno neće teško pasti, budući da za osvježenje u vrelim ljetnim danima i nije neophodno otići na more, jer naša Bosna i Hercegovina obiluje prelijepim prirodnim i vještačkim jezerima, pogodnim za kupanje, kao i brojnim zabavnim akvaparkovima i turističkim kompleksima. Naša preporuka je definitivno sportsko-rekreativni centar Orion na Ormanici, koji nudi odmor, zabavu i rekreaciju za cijelu porodicu. Ovaj turistički kompleks povezan je u jednu cjelinu ukupne površine oko 70.000 metara kvadratnih i kao takav objedinjuje turističku i ugostiteljsku ponudu. Po već ustaljenoj tradiciji, najveći broj kupača iza Srebrenika, ali i okoline, u vrele ljetne dane okuplja se upravo u sportsko-rekreativnom centru Orion u Ormanici. Izgrađen prije desetak godina u prirodnoj oazi ljepote i mira, u blizini magistralnog puta Tuzla-Orašje, desetak kilometara sjeverno od Srebrenika, posjetiocima iz ovoga grada i okoline nudi raznovrsne sadržaje. U velikom sportsko-rekreativnom kompleksu dominira vještačko jezero koje se čistom vodom snabdijeva iz obližnjeg planinskog potoka. Posjetiocima su na raspolaganju i bazeni za djecu i neplivače, a nakon izlaska iz vode spas od nesnosnih vrućina i osvježenje mogu pronaći u hladovini velike ljetne bašte koja raspolaže sa preko 400 mjesta. Ljubiteljima sporta i rekreacije na raspolaganju su i lijepo uređeni sportski tereni za odbojku na pjesku, košarku, rukomet, mali nogomet i ostale sportove. Zahvaljujući bogatoj i raznovrsnoj ponudi, sportsko-rekreativni centar Orion je tokom vrelih ljetnih dana nezaobilazna destinacija kako za Srebreničane, tako i za posjetioce iz ostalih krajeva sjeveroistočne Bosne, ali i veliki broj naših građana iz dijaspore koji godišnje odmore provode u svom rodnom kraju. Spas od vrućina u Orionu su, pored ostalih, potražili i Muhamed iz Srebrenika, kao i Sifet iz Gradačca. Najme recite, Muhamede, dolazi to je redovno? Pa redovno dolazim, dovodim unuke, oni to vole ovdje, lijepo im uživaju i ja s njima zajedno. Pa ovdje super, ima i za mlađu djecu, ima i za starije, sve uređeno, lijepo, dobar kompleks je poučio svima koji su ovdje u okolini, da dođu, da uživaju, stvarno je sve, ugostiteljski objekti imaju, ima hrana, ima piće, imaju ležaljke, puno prostora, tako da je stvarno lijep jedan kompleks da se može lijepo odmoriti, skupati, tako. Ali ako korone se ovdje osjećam super, korona je bila zatvor, a vada ovo, eto, ne znam, mislim da je ovdje ovo, nema baš ni velike gužve, baš je super, nije gužva, nema, ovdje kažeš, puno naroda, pa ne treba izbjegavati, nije, nego baš je lijepo. Ima dovoljno prostora za sve i da može se držati razmak, može se plivati pravo. Mogu ti reći da je ovdje ova što se tiče toga super, sve je čisto, uređeno, imaju dole tuševi da se istušira prije ulaska, imaju bazeni, super, voda je super čista, tako da bi preporučio svim prijateljima i poznanicima i koji ne znam da dođu da posjeti ovaj kompleks, stvarno se može ovaj lijepo odmoriti i uživati. Dolazim oko 10 godina ovdje kako je Malta ovo napravio, izuzetan fin ovaj rekreacioni centar, je tako dovedem unuke i dođem ja, opuštam se na večere. Ja inače radim u Njemačkoj, ali provodim kad dođem na odmor, sad sam na odmoru i provodim ovdje najveći dio vremena. Ovo biste preporučili prijateljima? O svima, izuzetno, sa opštine Gradača, Srebrnik, Gračanica, izuzetno fino, čista voda, priroda, hrana, nije skupo, šta drugo da. Sve najbolje, stvarno ovo je nešto, Mato što je napravio, svaka vam čast.
Brojni sportsko-rekreativni sadržaji za cijelu porodicu u ambijentu skoro netaknute prirode najbolja su preporuka da posjetite ovaj kompleks. U sklopu sportsko-rekreativnog centra Orion nalazi se i restoran, hrana je izvrsna, a ako vam se omakne da uz ribu ili neki drugi specijalitet spremljen od strane vrhunskih majstora kuhinje malkice pretjerate sa vinom, ovdje možete i da prespavate. Na raspolaganju su vam vrhunski opremljene sobe kao i besplatni bežični pristup internetu.